i kroz evo fotografije i ovu knjigu, pa bi molio da svi skupa jednim žestokim i iskrenim pljeskom im zahvalimo. Godina okupljamo u ovim prostorima. Prekrasno nam je. Botel Marina, pa vidite, i to će ući u povijest, kao jedan hram, ako hoćete ovo. Kako smo tu dobro došli? Razumije se, na ovom skupu, kad smo se sada našli, hvala mojim prijateljima, to su već moji gotovo privatno prijatelji. Hoćete Darko Tolja kao predsjednik, Ervin Dubrovnić, ravnatelj muzeja, Koraljko Pasarić, pa znamo se već godinama, i konačno Gelit Đekić, s kojim prolazimo isto tako već puno zajedničkih godina. Još nešto ponosno.